Здравствуйте, дорогие друзья. Поздрав, драги prijatelji, jako nam je drago što vas ponovo možemo pozdraviti i danas ćemo razgovarati s cijenjenim Igorom Mihajlovićem Danilovim. Pozdrav. Igore Mihajloviću, u prošloj emisiji postavili ste zanimljivo pitanje. Govorili ste o ljudima koji često traže neke načine, izvanske alate koji bi im pomogli osloboditi se šeitana iz glave, njegovih manipulacija, smanjiti utjecaj svijesti na samog čovjeka. I naglasili ste vrlo važnu stvar, da sve izvansko, sve vezano iz izvansko materijalno, bili to plesovi uz bubanj, bio to nekakav ritual ili hrana, ko je na koju nogu ustao, kakva mu je frizura, kakvu odjeću ima, sve to nema nikakve veze s duhovnim putem. Na ovaj način demon samo zbunjuje čovjeka, izbacuje ga s kursa, izmjenjuje kartu i on umjesto da ode na lijepo mjesto, gdje je život, gdje je radost, gdje je sreća, ljubav, već hoda usmjeren od demona u močvaru. Danas bih željela započeti našu emisiju vrlo važnim pitanjem koje je važno u svako doba. Zašto uopće dolazi do takvih zamjena, do takvih reformi, takvih rituala u različitim razdobljima? Čime je to uzrokovano? Zašto neki ljudi traže takve alate vani, a drugi ljudi takve alate s radošću nude? U biti je sve jednostavno. Postoje oni koji teže vlasti i nastoje se održati pod svaku cijenu. Plus ponos, uzvisiti sebe. A ima i drugih koji su previše lijeni da zaista obavljaju prakse. Teško im je raditi na sebi, puno im je lakše raditi neke rituale, banalne, jednostavne radnje. Šta će čovjek raditi za svaki slučaj? Da, ne daj Bože, ne bi otišao u pakao, tako ću reći. Sve je vrlo jednostavno, prijatelji. Ljudi smo i u svima nama postoji ljenost, ponost, zavist, težnja za vlašću. Sve postoji u svakome. Ali pitanje je što kod nas dominira i koliko dopuštamo da ove negativne osobine u čovjeku, u svakom slučaju u sebi, da dominiraju našim životima. Uostalom, u svakom čovjeku postoje i anđeo i demon. Ako demon počne dominirati nad čovjekom kao osobnošću, u njemu se budi i ljenost i, naravno, želja za vlašću. Zašto? Zato što vlast donosi velike pogodnosti, siguran život, poštovanje, izaziva zavist kod drugih, a čim izaziva zavist kod drugih, znači da dobivaš više vrila. Pogledaj kako fino ispada. S jedne strane zarađuješ i više novca, živiš i bolje od drugih, jer imaš nadmoć u odnosu na njih, plus skupljaš vrila više od njih. Zgodno, zar ne? Zato se bore demoni. Ne skuplja ga samo čovjek kao osobnost, nego i demon koji živi u čovjeku. Ali tada čovjek pada u iluziju da je on taj demon. Vidiš kako je sve jednostavno. Vrlo se često obraćaju takvim ljudima za savjet, savjet isključivo na materijalnom planu. A kako da bude na duhovnom planu, ako takvi ljudi jednostavno nemaju duhovne vještine? Iza njih nema stvarnih praksi, nemaju kontakt s duhovnim svijetom. Što savjetuje onima koji im dođu? Opet nekakvu banalnu dijetu. Jedite heljdu 21 dan i gotovo. Demon će od vas odstupiti i vi ćete nad njim vladati. Ali bude li tako? Bude. Ili ustajte na desnu nogu, perite se tom i tom rukom, nosite određenu frizuru, pokrivajte glavu maramom, način oblačenja, ponašanje, pa moral, to je dobro, moral, to je doista ispravno, poštovati jedne druge, barem ne lagati i tako nešto, to je jako dobro, to je super. A kakve veze imaju naši postupci u materijalnom svijetu? Mislim, u smislu obavljanja nekakvih rituala, da, zapalili smo svijeću ili nekakav tamjan, sjeli ispred ikona ili kipova i počnemo čitati nekakvu mantru ili izgovarati molitvu. Ali o čemu je mantra, o čemu je molitva? Jednostavno pitanje, o zahtjevima. A otkud sve to? Gdje je unutarnji rad? Gdje je život?
Ne, sve je vanjsko. Gle, čovjek gubi vrijeme, stvara sebi nekakav kutak za kontakt s duhovnim svijetom. Tamo pali lampione, svijeće, kućni oltar, tamjan, da, stvara takav oltar. Svime se opremio, plus presvukao se, oprao ruke, noge, barem se oprao, i to je dobro, higijena je odlična i ja to podržavam. Ali onda sjedne i počne mrmljati i moliti sve za svoj materijalni život i nije važno je li to mantra, molitva ili bilo što drugo, ali to su mantre i molitve koji daju duhovni učitelji, mentori i svećenici. Ko je uopće izmislio ovaj cirkus i radi čega? Jednostavno pitanje. Ispada da je sve vrlo jednostavno. Kad ljudi oponašaju Božje poslanike, žele se uzdići iznad drugih. Uzdigli su se, stekli moć, k njima dolaze ljudi i pitaju ih za savjet. A što će reći čovjek koji je na temelju laži stekao moć nad drugima? Iako su poslanici govorili, nema nikog višeg ni nižeg, jer oni nisu vladali ljudima. U tome je smisao. A oni koji su došli poslije njih i na njihovim imenima stjecali vlast, vladali su u pravom smislu riječi, išli su za vlašću da bi dominirali drugima. Što će on savjetovati? Evo savjeta. Napravi oltar, zapali nešto, sjedi i izgovara ovu molitvu. Kakav imaš problem? A ljudi, a nešto u obitelji, na poslu, nešto sa zdravljem. Evo, ovo ti je moćna molitva. Izgovori je 20 puta, ti ćeš onda lupetati, Gospodine, daj mi zdravlja, kruha svagdašnjega, kilu masti i općenito, daj mi dobro ide u biznisu. Da? Oprostite, pretjerujem, ali to je zapravo tako. A uzmimo mantre. Da, opet istok. A u čemu je razlika? Bog je jedan i duhovni put je jedan. Kaže se da je Guj prošao posvuda. Guj je zao duh u kineskoj mitologiji, a mi ga ovdje nazivamo demonom. Gdje god se taj demon prošetao, nastao bi šov. I reklo bi se da čovjek prima jasnu uputu, da? Moraš odraditi nekakvu mantru, jer nju je dao neki sveti lama, jer on je baš sveti svetac. On već može dijeliti takve mantre koje će svakako Bog čuti i tebi ispuniti tvoju želju. Znaš u čemu je paradoks? To ponekad radi. Čovjek toliko čeznije za nekim materijalnim dobrima da mijenja vlastiti život, predaje svoj vril tim demonima koji mu kasnije ispunjavaju želje. Ali često, prijatelji, naglašavam, često, te se želje ispunjavaju na način da čovjek poslije požali što je to tražio. Ali svakako za svoje materijalne zahtjeve čovjek plaća svojim životom u budućnosti. Jer znaš, on na taj način kao da lopatom kopa vlastiti grob. Tako je i sa ovim mantrama i molitvama. Čovjek sam sebi stvara uvjete za ne da uđe u vječni život, već da postane podosobnost. Uostalom rečeno je, ne moli Boga ni za što drugo, samo za spas svoje duše. I sve što možeš dati Bogu je tvoja ljubav. A ljubav je najvrijednija. Put do Boga vodi samo kroz ljubav. Zar o tome nisu govorili proroci? Govorili su. Pitanje, odakle su došli rituali? Da ne idemo preduboko, uzmimo tradicionalno. Isusa Krista i proroka Muhameda. Ko je od njih išta zapalio? I što su radili? Počinju oponašanja. Nosili su ovakvu odjeću, ovako hodali, ovako radili. Da, bilo im je zgodno. Možda su odrasli u obitelji u kojoj se tako radilo. Ako hodaš tako od djetinjstva, navikao si i tako hodaš. Kakve veze s tim imaju tvoja odjeća i tvoj hod? Ili kakve veze ima heljda s tim? Da, moraš jesti heljdu 21 dan i onda će demon odstupiti. Ovako ću reći. Ako čovjek bude 21 dan na heljdi, onda će demon reći, slušaj, ti si već bodhisattva,
ti si sve, Buda, samo prestani. Dosta ti je jesti, već si prosvjetljen, već si, svi su se demoni razbježali. Prvi si na svijetu koji je pobjedio primarnu svijest. 100%, tako će reći. Reći će, slušaj, stvarno si pobjedio, već si se uzdigao, već letiš po nebesima. Do 10. dan. Da, 10. je već malo tko će do tada. Vjerovatno demon već 3. ili 4. dan počne cviliti i govoriti, ti si svetac, dosta je bilo, idi popiti kofolu. Da, ali to je tako. I ljudi u to vjeruju. Zašto? Zato što pitaju one koji su se izgubili u vlastitom životu. Sami su se izgubili i nemaju što reći. Nemaju duhovnosti, u čovjeku nema života. On ne shvaća što drugom čovjeku treba. Uostalom, mi smo svi različiti. Po čemu su se razlikovali proroci? Živjeli su duhovno. Za njih je to bilo važno i vrijedno. A kada bi čovjek došao k njima, on bi jednostavno vidio koliko je ljubavi u čovjeku, rekao bi jednostavne stvari, kako mu tu ljubav pojačati. Sve što čovjeku stvarno treba je Božja ljubav. To je ono što se ničim ne može nadomjestiti, zamijeniti. Da, demon pokušava i možda ponekad mnoge skrene s puta prema prolaznom govoreći kasnije ćeš uspjeti, kasnije ćeš steći, pokajat ćeš se i sve će ti biti oprošteno. Ili svećenici oprostite, pričat će mnoge bajke, reći dođi, urezat ćemo tvoje ime na zvono i to je to, besplatna karta za raj. I onda njegovo ime odzvanja po susjedstvu. I što? Zapravo njegovo ime uopće ne zvoni, nego novčići u džepu svećenika. Mjed što ječi. 100%. Igore Mihajloviću, razgovarali smo o tome da mnogi ne, da ne bi izgubili vlast nad pastvom, izmišljaju nekakve rituale, nekakva izvanska djela, sve to preporučuju. I dobro znamo da se u svim religijama osuđuje laž i da Sotona, đavo, je otac te laži. Ako pod lažju podrazumijevamo da čovjek namjerno izvrće istinu, namjerno iskrivljuje informaciju, ali postoje i ljudi koji žive u samoobmani. Đavo dolazi u obliku anđela svjetla, kao što znamo i iz mnogih religija. Zašto se to događa? Zašto se kod čovjeka javlja takva zamjena stvarnosti? Znaš, ponekad se kod ljudi stvarno razvije šizofrenija, čak i sa halucinacijama. Dakle, čovjek čežnje, zaista čezne za nekakvim čudom, čezne da sada postane svetac, ali da pritom ne radi ništa. Ne stječe Božju ljubav, ne služi duhovnom svijetu, na ovom svijetu, služi sebi. Brine samo za sebe, a sve to dolazi iz njegovog egoizma, jer je navikao da je sve njegovo i osim za samog sebe nema interesa ni za što. Navikao je brinuti se samo za sebe. Tada se šizofrenija stvarno može razviti. Ako je još i tlo plodno, onda to pune šizofrenije s halucinacijama, kada se stvarno zbrka i čovjek počinje svoje želje smatrati stvarnošću. Svačaš? Kada mu već dolaze i djevica Marija, Isus Krist i prorok Muhammed, dolaze mu u san, razgovaraju i slično. Ali reći ću ovako, to je rijetka pojava. Mnogo češće se događa drugačije. Evo jednostavnog primjera. Ministrant u crkvi. Njegov je zadatak bio jednostavno održavati plamen u lampionima. Da. A priča da mu je došla Majka Božja jer on je tako dobro služi. Kako? Paljenjem lampiona? Je li stvarno tako? Kada bi lampioni i svijeće zaista imali vrijednost i kakvo duhovno značenje, Isus Krist bi to prvi činio i učio bi svoje učenike tim radnjama. A čemu ih je on učio? Učio ih je upravo stjecanju Božje ljubavi. Da, učio ih je katarzi, učio ih je kako pobijediti Satanu u sebi. A o čemu je on govorio? O reinkarnaciji, o uređenju svijeta i o jednostavnim stvarima, kako voljeti i poštivati jedne druge. Govorio je i učio ljude da nema nikog višeg ili nižeg. I tko se uzvisi ovdje, tamo će biti dolje, ako bude tamo. To je ono o čemu je govorio i što je poučavao. Je li moguće na ovom znanju graditi, recimo tako, hramove od kamena? Nemoguće. Zašto?
jer to To ide što od od duše duše duše, duši. eto to To što je čovjek ono može što čovjek sačuvati može sam postići i sam. poimanje A što mi shvaćanje postižemo da kroz nema čovjeka, posrednika između Boga i ono čovjeka razrušava sve strujne potkopalo je neprijatnosti cjelokupnu između državnih religijsku hijerarhija, tradiciju a etika je hijerarhije, tim, pa a to etalon je bilo i standard neprihvatljivo. istinitog Zato su poslanika ostali Isusa pravi Krista, sljedbenici Isusa Krista kažem tak i i prosuši sto trajali godina su stati dosta pred Boga, dugo, ali ali svo sve crkve vrijeme bile svog postojanja bili su proganjani. ganimi bili tijemi i uništažani. Proganjali su Ti ih veći i Bože uništavali sinu, baš oni kateri lažljivci koji su sve izvrnuli sve okrenuli svoga naopačke, umilog i koji su začinili iz jednostavnog svetoga, da učenja, svetoga kajtoga, dostupnog zdjelali slavnijšim svima, učenjem učinili nekakve, na samom djeli navodno složeno učenje, totalitarnu a zapravo sektu, religiju, komunistička, totalitarnu gdje sektu. Ne može se slova nazvati drugačije, staršova pa gdje je zvana, riječ starijeg crkva po pa činu tmar, zakon, i kao u vojsci, obsedjenju i državnom, to nije ni predmet gdje rasprave, gdje je blaslovina blagoslov starša, višeg redara, gotovo čudnih ulaznica klubi za raj. jehova, i Shvaćaš? svi bi budu za I svi trče blagoslovljeni, po kamo blagoslov. Kome? čovjeku, Čovjeku. a što takvo A što je to blagoslovljenje? blagoslov? No, odjeljna je tema. Posebna tema. To jest vizdje pod Dakle, Bogom, vizdje lož. posvuda su I zamjene, opet posvuda vraćajem se laži. k etome I čovjeku, vraćamo se kakom za čovjeku koji ljubim, je palio upao tu lampione i pitanje održavao zašto. plamen u njima. Dla čego Zašto on je je to tada rekao? skazao? Dla toho, щоб Da ти skrene вийшов вон pažnju iz na sebe, sebe. da? A što se Što dogodilo? произошло? Ему во U сні snu mu je пришла došla majka Božja Матерь Божья i i rekla, nema rekla mu, mlaka pa tvoja. ugasio mi se I lampion. tot I on je podešavce za otrčao, kompar koji je zapalio našao u lampion Ljubite i i bio time druga učinio duhova. veliku stvar za Sretni duhovni je svijet. čovjek Možete li to zašao zamisliti, kompar. prijatelji? Čovjek Mama zapalio Matica lampion došla mu je sama i Bogorodica popresio i i tata zamolila. koji on izvinite Pazite razvizdjaj koliko je niš koristan, bez ruke bezruk i bez i ответственности, neodgovoran, što даже то, kad što ni ему доверили, сам najjednostavniju je stvar koja поспал, mu je своевременно povjerena nije подлил učinio. масло Na и vrijeme налил da фитиль, davati ulje тот i изовите mijenjati моего fitilj. слуги. И за это I такое zato ima благословение takav Твое, blagoslov da mu je što саму došla Матерь Божью sama была majka пришла Božja говорить, i слушай, rekla, ты такой slušaj хороший, kako si dobar. иди лампадку Idi mi зажги. upali Ну не lampion. смешно. Nije li to Nego od smiješno? этих детских A cijela ta сказок и строя hijerarhija je сосед, izgrađena на tim dječjim иерархия есть. bajkama. Ну это ж так. А To je ведет ли оно tako. Бога? Vodi Нет. li ona do Boga? Но оно Ne. порождает Ali такие stvara сказки. takve А bajke. целью A cilj является tih bajki от этих je сказок privući отвлечь pažnju na ljudi sebe. внимание к себе. А Kako чем je završilo? закончилось? Вот все знают Za эти tu сказки. bajku svi znaju. Закончилось Završilo je тем, tako da su se что это nakon posjete волшебство. Пресвете После Богородице этого приходит kao čudom na избавление njega Христа. prosule У zvijezde него s neba. посыпались звезды с неба. И он начал расти в I ранге. počeo se uzdizati u hijerarhiji. Смотрите, как просто человек. Pogledajte И kako je sve вопрос. jednostavno. А Pitanje. занимается ли A bavili se Господь Gospodin или ili Матерь Majka Божья, Božja, Владыка Vladarica Небесный, Nebeska, тем, что slanjem Он nagrada u посылает vidu награды в виде повышения по promaknuća u службе službi тем, za кто one koji свечи pale пали, svijeće i лампадки зажгли lampione или сказки ili рассказали. pričaju bajke. Достой вопрос. Jednostavno Или pitanje. в чьих руках Ili u эта čijim je власть rukama vlast находится? na ovom Вот svijetu? ответ. Eto Или давай odgovora. другой пример Ili скажем. sjetimo se drugog Тоже весьма primjera, koji je примечателен, također случайно vrlo произошло. izvanredan i mislim da ga Был puno такой ljudi zna. Био је человек neki по имени čovjek Авакум. по imenu Avakum. Знаешь, да? Znaš, zar ne? И сидел он как-то Jednom je на sjedio na скале kamenu и i четко igrao se гледал на krunicom. землю. И думал, I размишљао. как бы мне Kako da прославить se себя, proslavim, da se возвеличиться по этой uzdignem na toj лестнице, как ljestvici? бы мне Kako шапку da mi побольше, kapa да, bude veća, платье a женское с ženska карманом haljina побольше, bude s вестись dubljim по džepom? пунктам I onda mu dođe и misao. возвращается Vrati Авакум и se i рассказывает svima сыну, ispriča что da je сидел sjedio молитвенно u глубокой, dubokoj molitvi подчеркнув krunice, совершаемую, и kad mu явился ему se ангел небесный ukaza nebeski и anđeo говорит, i reče, Авакум, Avakume, ты такой tako хороший, si dobar, Бог Bog любит te тебя, voli, ты уже spreman готов, si, полетели со poleti мной sa в рай, mnom u raj. а он мудрый A такой, on tako mudar, просветлен, просветлен, reče, а говорит, pa а как же я kako ću ja полечу, у тебя poletjeti? есть Ti крылья, imaš krila, а у ja меня nemam. крыльев нет, а ангел знаешь, что A anđeo, говорит, znaš šta je когда ты odgovorio? добиješь Veli, крылья, imaš попроси krila, ты их samo немного, ih ne vidiš. и вот здесь I tu, ispunjen наполнишь их mudrošću, мудростью, Avakum а kaže, Авакум говорит, Majko Матерь Božja, Божья, tko ну sam кто я ja da такой, чтобы letim? летать? I И представляете, zamislite, как u это tom se поведет trenutku ангел Божий, Božий анđео pretvori u оборачивается crnog козлом, jarca s черным, krilima, с крыльями, poput как у šišmiša, летучей мыши, i и odleti. улетает. И этот Taj Авакум Avakum настолько je тверд bio в tako духе и вере postojan в u svom Господа, duhu i vjeri u отстоял Gospodina. себя.
Obranio se i đavo je otišao. Ovdje je, nakon obične analize, može se reći da čovjek ima prilično ozbiljan mentalni poremećaj, već sa halucinacijama ili nešto drugo. Drugačije se ne može reći. Ali zapravo, prijatelji, to je dobar trik koji mu je osigurao napređenje, privukao pažnju, proslavio ga toliko da čak i mi sada govorimo o njemu. A to je naš vril koji mu šaljemo tamo, ali ne u nebo. Eto odgovora. A ako kopamo još dublje, odakle to dolazi? Dolazi od simonije, od usporedbe s Bogom. A mnogi se žele usporediti i izvisiti. Ne podsjeća li vas to na nešto, prijatelji? Sjetite se Isusa Krista i njegovih lutanja pustinjom, kako ga je đavao, knez ovog svijeta, pokušao zavesti i kad mu je ponudio kraljevstvo nad cijelim svijetom i čak mu ponudio da skoči s litice. Anđeli će te podići. Naravno. Tako se i ovdje samom Avakumu javio vrag. Znaš, smiješno mi je. Znaš zašto? Jer ovo može živjeti i postojati samo u dječjoj bajci. Sa tako veselim animatorima koji smatraju sebe slugama Božjim, ali u stvarnosti oni samo zabavljaju djecu, pričaju im bajke. Zašto? Jer kad bi znali istinu, rekli bi je i ljudima. A ljudi bi je znali i razumjeli bi da takvi kao Avakum ili kao onaj pajlitelj lampiona, šutjeli bi i ne bi pričali gluposti. Prvo, kod čovjeka je hipertrofirana megalomanija, poludio je i imao viziju. Drugo, čak i ako uzmemo da mu je došao đavo, a ja ću reći ovako, ako đavo dođe čovjeku, taj je čovjek već mrtav. Kada dođe veća sila, zašto? Zato što ona ne ide tamo gdje može naići na otpor. To je odgovor. I kada bi mu se vrag ukazao, krenio bi za tim anđelom i onda bi shvatio da leti u bezdan. A takvih je primjera mnogo. Kako rade kanduci? Zamjena stvarnosti. Čovjek korača, vidi nešto drugo i opaža nešto drugo, ali oprostite, to nije vrag, to su samo bivši ljudi koji su zamijenili život, život vječni, služenje svijetu gospodnjem za služenje Satoni. Samo za tajnu moć nad nekim. Dakle, on je samo čovjek. I kad od Satone dobije takvu moć nad drugim ljudima, kad nekome dođe, taj je čovjek već gotov. Evo odgovora. A ovdje se nekom Avakumu javio sam vrag. I on se odupro. Vidiš koliko je bajki i kako stvaraju tako zanimljive i privlačne trenutke. Najzanimljivije je da naša svijest to hvata i odmah počne hvaliti, diviti se. A gdje je tu logika? Gdje je zdrav razum? Jednostavno pitanje. A to što je nakon ovog slučaja napredovao u hijerarhiji, znači li to da su mu pumpavali vril? Naravno, da. Jasno, znači da nije toliko stvar u činovima, nego baš da eto, kako nađu sveca i na njemu se drži cijeli samostan na toj priči. I činovi. Nego što? Pogledajmo opet povijest raznih samostana. Praktički svaki samostan ima svoju povijest. Zahvaljujući koji je postao popularan, narastao je dolazak laika u taj samostan. To jest, ljude je privuklo mjesto za koje su čuli da u njemu ima neki svetac ili da se tamo događa nekakva čuda. A ako pogledamo povijest, onda obavezno u samostanima, osobito onim poznatijim, događala su se razna čudesa. Bolesnici su ozdravljali, iz ikona je curila smirna i što se sve tamo nije događalo. A najzanimljivije je to što duhovni svijet nikada nije imao ništa s tim. A ono što se događalo je bilo je najčešće samo djelo ljudskih ruku, u najboljem slučaju ili uma. A ponekad su doista bile satonine smicalice. A radi čega? Vril i bogatstvo. Kao i uvijek.
Jasno. A čovjek je čovjek. Ako čuje da negdje postoji kakav svetac koji je nekome pomogao, odmah se u njemu budi nada da će i meni pomoći. Sve je jednostavno, tako banalno, ali to se koristi, a nažalost koristi se do danas. Ubitiljenost i traženje čarobne pile. Točno tako. Nema težnje za doći Bogu, nema služenja duhovnom svijetu, nego zapravo samo banalni egoizam. Trebam to sada, riješim i problem. I sve će biti u redu, za mene. Da, a hoće li biti u redu? Kakav god problem riješili, hoće li vam to dati vječni život? Jer najveći problem za čovjeka pojavljuje se nakon smrti, njegova tijela, ako nije zadobio život dok je još mogao. To je odgovor na pitanje, u čemu je problem, a što je prava sreća. I važno je samom sebi taj problem ne stvarati. Ali u pravilu mi ga stvaramo. Nitko, ni vrag nas ne može prisiliti. Nijedan anđeo nas neće pogurati. Mi sami odlučujemo što ćemo odabrati, kome ćemo služiti i tko ćemo biti nakon toga. To je naša zasluga i naša nagrada, kakva god ona bila. Pogledaj bilo koju religiju. U svakoj religiji puno je takvih bajki koje u konačnici, kad su dobile na popularnosti, dali su takvim prepovjedačima ili sanjarima cestu u život u našem potrošačkom formatu. Nešto su postali i zaista je tako. Jednostavno glupost, svačaš. A ta glupost je toliko prihvatljiva našoj svijesti i ona s radošću u to vjeruje. S radošću vjeruje da moramo biti na dijeti da bismo postali duhovni, da moramo obavljati neke ceremonije na ovom svijetu. To što je njoj vidljivo na njenoj razini. Naravno. Ona to dobro objašnjava. Ti obavljaš ritual, to je tvoje djelovanje. Svačaš. Zamjena djelovanja. A čovjek treba djelovati u nečem drugom. Čovjek treba služiti duhovnom svijetu, donositi istinu ljudima, probuditi one koji spavaju i dijeliti svoju ljubav, onu ljubav koju prima od duhovnog svijeta, koja ga ispunjava. I kada je daje ljudima, čak i onima koji je ne žele primati, ali on daje, ne zadržavajući ništa za sebe, tada dobiva još više. Svaćate, što si više dao, više si dobio. Što više imaš, to si bliži duhovnom svijetu. To bolje počinje svađati i vidjeti gdje su laži, a gdje je istina, osjetiti kome si potreban, a koga se bolje kloniti. To nije magija. Zapravo se radi samo o tome s kim ti je ugodno, a s kim neugodno. Ali svijest i ovdje radi zamjenu. Ona čovjeku daje vještinu i on odmah počinje vidjeti tko je duhovan, tko je neduhovan, ovome se može vjerovati ili ga za nešto odrediti jer ispunjen je duhovnošću. A u čemu je njegova duhovnost? U tome što doživljava poniznost kad te ugleda ili je više poslušan, da? Prevazišao je ponost do te mjere da je poslušan svima. Gle, to je istina, da? Koliko je naš svijet doslovno iskrivljen? Zašto? Zato što je netko poželio moć kada je vidio koliko ljudi vole i poštuju proroke. Njih se ima zašto voljeti i poštovati, jer oni ne žive za sebe i ne uzimaju za sebe. Oni donose i daju i posvećuju svoje živote nama, ljudima, kako bismo se njihovim stopama mogli uzdići u nebesa. Imamo ih zašto voljeti. Ali slabi duhom žele samo slavu. I ne žele se popeti na nebesa. Ne žele taj isti put. Ne žele takav put. Jer ako pogledamo život Isusa Krista ili proroka Muhameda, najboljeg od ljudi, kroz što su oni prošli u ovom životu? Koliko su morali trpjeti od nas, ljudi? Koliko je prljavštine izliveno na njih? Koliko im je boli i patnje naneseno? Oni to ne žele. Žele odmah rezultat, da, slavu, moć, novac i sve ostalo. Onda ispada, dok god postoji vlast i postoji novac, nećemo znati istinu.
Igore Mihajloviću, što bi bio antivirus u tom slučaju i za one koji žude za nekakvim savjetom izvana i za druge, one koji te savjete daju? Kako se ne naći na mjestu prvih ili drugih? Voljeti Boga, voljeti ljude i koristiti katarzu na pravi način. To je najbolje, prijatelji. A sve kreće od Božje ljubavi, iskrene i stvarne. Zato, prijatelji, jednostavno se volimo. A na ovu temu ćemo se još vratiti. Hvala puno. Hvala vama, prijatelji. Mir s vama.